Ovo je jedna od onih priča koje samo život može ispisati. Dominik je rođena bez nogu i to je bio razlog za njene roditelje da je ostavi. Posvojila ju je druga obitelj koja joj je pružila potrebnu ljubav. Mala Dominik se nije predavala i željela ispuniti svoje velike snove da se bavi gimnastikom, igra košarku i bejzbol. Ona je uspjela u profesiji za koju su itekako potrebne noge, ali njezina volja je bila jača od svega. Hvala Bogu za njen život. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima. Ako vam se svidjela priča, pretplatite se na naš kanal te kliknite na zvonce kako bi dobili obavijest kada izbacim novi video. Do narednog puta, sve najbolje. Preuzeto sa stranice www.noviživot.net.